Ja sam svjestan situacije koja je pred mnom, koja je pred nama, ali se ne bojim ničega i spreman sam na sve. Vjerujem u ovu reprezentaciju, ove dečke da mogu nešto napraviti i mi smo spremni. Dala, što ti možete praviti u ovom kratkom vremenskom razdoblju? Zapravo ćeš probat napraviti sve. Razgovarati sa igračima, vrat povrenje, to su igrači koji igraju nogomet kvalitetno, koji mogu igrati nogomet dobar. Možda malo fali nekog naboja, ali ćemo to upravo riješiti u dva dana. Znam da nije lako, znam da je težak posao predavno, ali se ne bojim i ja nisam ničeg opterećen. Znam da to mogu i da ću to napraviti. Pratili ste ove utakmice zadnje gdje je Hrvatska igrala objektivno loše, gdje ima najviše prostora za napredak? Neću govoriti o prošlosti, niti se vraćati natrag, gledam samo naprijed, gledam samo Ukrajinu i probati napraviti sve što je moguće u ova dva dana. Pa nešto morate napraviti, što? Vidjet ćemo, razgovarati s igračima, to je prvo, sa svima njima, kako su stanju, ko je spreman, ko nije spreman i da odradimo prostor kako treba. Ja sam rekao i prije, sam spreman, nisam nigdje nametao, ja sam svoje napravio zadnjih 7 godina vani, tu sam. Ovo je poziv hrvatske reprezentacije, to se odbija. Ili sad samo šok terapija? Zaista ne mislim o tome što kasnije, samo mislim u Ukrajini. Što si dogovorio? Samo jedna utakmica? Ja sam došao pomogne sad, da odradim posao, da napravim što je moguće bolje. Što će biti kasnije, razgovarat ćemo. Nije sad vrijeme da pričamo o nekim drugim stvarima, sad je vrijeme samo za Ukrajinu. Znači u potpunosti ste uvjereni u minimalno play-off? Moram vjerovat, tu sam tu. Da nisam vjerovao, ne bi došao tu. Dugo niste bili u Europi, koliko znate uopće u Ukrajini? Znam koliko je dovoljno, koliko nam treba, ali mislim da je u svemu tome najbitnija hrvatska reprezentacija. Naši igrači, oni su kvalitetni, mi stalno govorimo o karakteru, oni ćemo, ali mislim da moraju pokazati svoju kvalitetu koju imaju. To treba psihološki najviše raditi na tome, vjerovatno, jel? Probat ćemo sve. Hvala lijepo i... Hvala ti. Sretno, hvala. Sretno. Hvala.